Pa evo, dakle, želimo reći da Klub zeleno-lijevog bloka ne može i neće sigurno pružiti podršku predloženom ministru Paladinu iz razloga ne samo onih koji su poznati široj javnosti, a to je njegova umješanost i udio u tvrtki Kupari i koja je i vlasnik koncesije na zemljište u Kuparima. Ta koncesija je dodijeljena od strane države i upravo je on bi kao ministar bio zadužen zapravo za praćenje i eventualno produljenje te koncesije. Ne samo zbog povezanosti sa ruskim kapitalom, nego i iz razloga što je zbog povezanosti sa Sergejem Gljadelkinom sudjelovao po nama u procesu koji je hidroelektru niskogradnju doveo do stečaja, zapravo zatvaranja stečaja koji je rezultirao time da su radnici hidroelektre, svi koji su i oni koji su dobili otkaze i oni koji su ostali raditi, ostali bez svojih potraživanja i bez svojih otpremnina. Mreža tvrtki koju je predloženi ministar razvio sa Sergejem Gljadelkinom je jako velika. Dakle, kao prvo, on je 2014. godine za Sergeja Gljadelkina vodio pregovore o preuzimanju hidroelektre niskogradnja. Dakle, on je bio osoba koja je pregovarala sa radnicima, nagovorila radnike da potpišu sporazume kojim se odriču svih potraživanja jer su imali neisplaćenih plaća i nezakonito umanjenih plaća, kao uvjet da Avenue GmbH, dakle tvrtka Gljadelkinova, preuzme hidroelektru niskogradnja. Radnici su to potpisali uz uvjet, naravno, očekujući da će se tvrtka revitalizirati i da neće dobiti otkaze. U narednih nekoliko godina njih više od 1000 je dobilo otkaze. Međutim, ono što se još događalo je da je odmah 2014. upravo predloženi ministar postao predsjednik nadzornog odbora te tvrtke, da je naredne godine Sergej Gljadelkin otvorio tvrtku Kupari Luxury Hotels, gdje je dao također udio novom ministru 2016. godine, a ta tvrtka, dakle ta tvrtka, onda otvara tvrtku Avenue Mehanizacija, u kojoj vlasnik također postaje Ivan Paladin. Preko te tvrtke, ta tvrtka je, dakle, tokom 2016., 2017., 2018. godine, kada je vođena predstečajni postupak za hidroelektronijsku gradnju, sudjelovalo u procesu u kojem su sva oprema, strojevi i ono što je zapravo bila najvrijednija imovina hidroelektre, prodani zapravo Avenue Mehanizaciji. Dakle, istim vlasnicima, istim vlasnicima. Na taj način je hidroelektra ostala bez najvrijednije imovine, ali i bez osnova za rad. Bez toga, naravno, da se nije moglo raditi. Zbog toga je, naravno, i došlo do problema u realizaciji njihovog projekta izgradnje pruge Dugo Selo-Križevci, ako se sjećate te afere, zbog čega je s njima i raskinut ugovor. Izgubili su taj ugovor, izgubili su, odnosno prebacili svu opremu i imovinu na Avenue Mehanizaciju i nakon predstečajne nagodbe koju jesu dobili, otvaraju stečaj. Predstečajna nagodba neće služi tome da se tvrtka revitalizira i da ne otvori stečaj. Oni ipak otvaraju stečaj, međutim u tom stečaju radnici se više nemaju od čega naplatiti. Moje pitanje, dakle, kako je moguće da netko koji je sudjelovao u tom postupku, da li se on na tome obogatio, mi ne znamo. To je pitanje koje će on postaviti. Međutim, kao predsjednik nadzornog odbora hidroelektre i kao suvlasnik te druge tvrtke, sigurno je znao što se događa. Mi dakle imamo liste opreme koja je prodana Avenue Mehanizaciji čiji je bio vlasnik. Mi imamo ugovore gdje se vidi da tek novo osnovana tvrtka Avenue Mehanizacija iznajmljuje hidroelektru. Pazite, hidroelektra je jedna od najvećih poduzeća građevinskih u Hrvatskoj. Prvo, iznajmljuje opremu, da bi ovi mogli njima, naravno, iskaširati vjerojatno ovu. A onda, godinu dana kasnije, počinje kupovati svu opremu od hidroelektre. Dakle, meni to sliči, ne možemo tvrditi, ali meni to sliči na jedan klasičan privatizacijski obrazac koji smo gledali 90-ih i 2000-ih, gdje se tvrtke preuzimaju, gdje se liše sve vrijedne imovine,
da zapravo radnici se ne bi imali na čemu naplatiti, tvrtka ode u stečaj i ostane što? Vrijedne nekretnine. Tako je naravno i u slučaju hidroelektre. Želim naglasiti da ćemo danas to na odboru pitati budućeg ministra i da ćemo zapravo pitati šta se događa sa kaznenom prijavom koju su radnici podnijeli 2019. godine zbog toga što se više nemaju na čemu naplatiti. Također želim reći da je zapravo problem ne samo u sukobu interesa, nego i u činjenici da postoji mogućnost, ne možemo tvrditi da je tako, ali da postoji mogućnost zbog povezanosti sa tvrtkama Avenue GmbH da ministar nekome i nešto duguje. Da li u novcima, da li u uslugama. Međutim, znamo da zapravo sudjelovanjem u cijelom tom konzorciju sigurno je znao i imao informaciju o svemu što se događa. I sada mi za ministra graditeljstva koji će voditi obnovu postavljamo osobu koja je zaista potencijalno ucjenjiva. I ne samo ucjenjiva, nego možda zaista nekome nešto duguje. Koja nije realizirala svoj projekt Kupari, ali sad će doći na poziciju da možda to napravi. Ili projekt Radeljić, u kojem također ima udio. Također u Dubravi. Također sa istim ruskim milionašem. Neshvatljivo je da je premijer ovim potezom doveo nas saborske zastupnike do toga da bi najrađe predložili novi poslovnički institut opoziva prije imenovanja. Jer obično ministri postanu sporni nakon što su neko vrijeme na ministarskoj funkciji. Ovdje imamo ministra koji je sporan prije nego je ministar postao. To isto tako ukazuje na to da vjerojatno premijer Plenković zapravo nema više nikakvog izbora za ministre. Vidimo da i ovog čekamo 3-4 tjedna. Da je prvo predložio Čuraja kojeg mu nije dobio podršku od svojih koalicijskih partnera, a sada dolazi sa osobom i to u trenutku kada se sva ruska imovina diljem svijeta zamrzava, on stavlja osobu direktno povezanu sa jednim od protagonista ruskog kapitala u Hrvatskoj i to osobi protiv koje, kao što sam vam rekla, podnijeta i kaznena prijava. Šta nam to...